Test. Javljamo se u živo iz Poreča. Pa ja mislim da jesmo. Pred nama je bio taj jedan tjedan. Nikad nemamo baš previše vremena, ali mislim da smo u tih nekoliko treninga uspjeli proći te neke zamisli izbornika, tako da mislim da ćemo biti spremni za ovu utakmicu. Pa to je obrana koju oni ne igraju u svojim klubovima i onda je dosta teško kad ti jedno, dva, tri mjeseca igraš jednu obranu, a treba se prilagoditi na jednu sasvim novi jedan sustav kad dođeš ovdje u reprezentaciju. Tako da evo, radimo na tome, sigurno da će još biti grešaka. Slovenska reprezentacija je reprezentacija koja će to znati, svaku grešku će dobro kažnjavati, sve će vidjeti. Sigurno nam neće ostaviti prostora za nekakve velike greške, tako da moramo biti koncentrirani, moramo biti na gornjim granicama naših mogućnosti i evo, treba će nam malo strpljenja dok te sve kockice ne legnu na svoje mjesto. Pa dobro je bilo, ništa toliko fizički prenaporno koliko više za glavu. Izbornik Horvatije je pokazao kako želi u budućnosti da hrvatska reprezentacija izgleda, kako u fazi obrane, kako u fazi napada. To smo mi pokušali vježbati na terenu i eto, to ćemo sutra probati utakmice protiv Slovenije isto raditi. Tako je, da, znamo kako igraju Slovenci, znamo njihove kvalitete. Pripremit ćemo se još kroz današnji dan za utakmicu i mislim da ćemo biti spremni. Naravno, mislim da mi ne trebamo previše pričati o našim protivnicima, pogotovo ne o Slovencima, sa puno kvalitetnih igrača. Mi više se trebamo okrenuti našoj igri kako mi trebamo izgledati i pokušati što bolje odigrati sutrašnju utakmicu.